Povratak k njemu nije ulazak u duhovno kraljevstvo kako misle neki kršćani. Povratak k njemu je postajanje poput njega, jer tako je bilo na početku. Recimo, protestanti misle kako čovjek primi Krista i kad umre živi s Kristom. To je neistina. To je neistina. Samo oni čista srca će živjeti u njegovom prisustvu. Matej 5.8 i koji se posvećuje, a to znači koji se čiste od zloća i nečistoća, po Hebrejima 12.14, oni će vidi Gospoda. Stoga kraljevstvo, kad prime Krista, oni doista ulaze u kraljevstvo. Ali od ulaska u kraljevstvo, dok ti sjedneš sa ocem u palači za stol, je jako puno još ganaca pojesti. Jeste razumjeli? Jeste razumjeli? E, to je povratak ocu. To je postanje savršenim poput njega i to je cilj. A bez križa ne možeš doći do tamo jer si opterećen, zavezan i oslabljen. I to važi i za kršćane, koji su isto nakon križa oslabljene zbog zloća i nečistoća, ali su rasterećene zbog žrtve i oslobođene. Imaju snagu da se promijene, ali su isto zloća i nečistoća, i zato je tako stanje u crkvama. I zato on u poslanicama, što su pisma za crkvu, mora kokošama govori da kokodaču. Jel' tako? Mora govoriti, hvala ti Isuse, mački da mjauče. Jeste ikad razmišljali o tome? Kako on tako savršenim kršćanima, koji su cakum pakum nakon žrtve, mora govoriti da budu milosrdni, da opraštaju? Ne bi li to bilo glupo od njega? Je li vi kad mački govorite da mjauče? A? Ili pasu da laje? Ne, ali kršćanima moraš reći kako se treba ponašati. Zašto? Zato što su i dalje pala bića, i dalje iskvarene. Ali imaju sva sredstva milosti da to promijene. I to se zove da uzrastu u spasenju i da postanu poput Krista.